Ima li boljeg načina za sačuvati obiteljske uspomene od fotografiranja, posebno kada je riječ o blagdanima? Posjetili smo zato La Vie Photo Studio u Opatiji, gdje nas je i ove godine dočekala prava božićna čarolija. U suradnji sa Cvjetnim ateljerom Krisar smo napravili ove godine jednu prekrasnu i jedinstvenu pozadinu ispred koje se naši klijenti ovdje mogu fotografirati i evo, pozivam svih ovim putem da dođu u Opatiju, da iskuse i opatijski advent i da nas posjete ovdje u našem ateljevu u samom srcu Opatije. Svakako treba se naručiti i rezervirati svoj termin, tako da i zbog ovih mjera sada COVID mjera moramo osigurati dovoljno vremena da bismo očistili i dezinficirali prostor između dva fotografiranja. Tako da evo sve na našem Facebook profilu La Vie Photo Atelier ili pozivom na broj telefona 051-336-946 može se rezervirati termin i napraviti svoje predivne božićne uspomene. Osim samog fotografiranja, tu su prekrasni drveni okviri, mini albumi sa fotografijama, kalendari, razni fotopokloni koje možete onda sa tim fotografijama koje smo napravili u studiju onda napraviti poklone za svoje bližnje, za noniće, none, barbe, tete i tako dalje, da im u biti fotografija je od uvijek najljepši poklon i nešto što će definitivno razveseliti vaše najmilije više nego išta. Kućni ljubimci su kod nas uvijek dobro došli i stvarno su nam česti gosti, tako da noniće i none, cijele obitelji, djeca i odrasli, svi su dobrodošli. Da su dobrodošli i kućni ljubimci uvjerila se i obitelj Zdjelar, koja je u La Vie stigla s novim članom, psićem Olivijom. Baš smo uživali svi četvoro i naš novi član obitelji Pasić. Baš je bilo super. Nekako mi ove godine još se nisam ufurala, ajmo reći, to božićno vrijeme jer pretoplo je vani. Ali jedva čekam da krene. Da krene u kićenje, da krene u kupovanje poklona. Volim ovaj dio godine. Predivno je. Instalacija je prekrasna. Pozivam svi da dođu, da se poslikaju i da imaju takvu prekrasnu uspomenu u svom obiteljskom albumu. Sve informacije o blagdanskom fotografiranju možete pronaći na službenoj web stranici La Vie Photo Studio. Rezervirajte svoj termin i zabilježite vaš poseban trenutak i ovih blagdana.